Može pitanje kao bivšeg reprezentativca Hrvatska i Island, evo vaša prognoza i mogu li vatreni na svjetsko prvenstvo? Pa ja se nadam da mogu i mislim da ćemo to već riješiti u prvoj utakmici na Islandu. Sigurno da ove zadnje tri utakmice nisu bile na najboljem nivou, mislim da je baš to naša prednost, jer znamo da se moramo probuditi, znamo da cijela hrvatska javnost, čitav narod očekuje od nas pobjedu i kvalifikacije za Brazil i vjerujem u naš prolaz, odnosno u pobjedu u prvoj utakmici, isto tako i u drugoj. Izbornik Niko Kovač, koga poznate? Bili smo suigrači, igrali smo zajedno u Austriji, jedan protiv drugoga, kvalitetan, discipliniran karakter, nadam se da će imati sreću u dvije utakmice i što je vrlo bitno za njega, a isto tako i za nas sve ostale ljude koji pratimo hrvatski nogomet. Osobna ambicija, Benko je pokazao da si iz HNL-a može do reprezentacije, vaši ciljevi? Moj cilj je da Split bude u vrhu i da skupljamo bodove i da naravno na kraju lige uđemo u Europu i to je naš primarni cilj, isto tako kao ekipno, tako i moj.